dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju o nama, za vas. Pripremajući ovu emisiju, ja sam razmišljao kako bi bilo dobro prisjetiti se starih članova, ljudi koji su stvarali savez, ljudi koji su puno pomogli i doprinijeli svemu ovome što danas imamo. Sjetio sam ćemo se čovjeka koji sada nije više s nama. Ali sliku o njegovom životu ispričat će njegov sin, Martin Pečnik. Drago mi je za svima. Dragi Martine, eto, kao što sam rekao na početku, ja bih želio živjeti djelo i stvarno sliku tvoga oca. Tvoj otac je bio jedan od osnivača Saveza gluhih. Zajedno sa još mnogo ljudi je borio se i osnivao Savez. On je bio jedan od vrijednih športskih radnika. Kako čujućih, isto tako i gluhih. On je bio inovator. Ima jako, jako puno lijepih priča o njemu. Pa mene zanima kako ti vidiš, kako si ti gledao svoga oca, što možeš reći o svom ocu? Pa što se tiče njegovog rada u Savezu kroz šport, prvo i najvažnije bih rekao da je njega motivirala, u stvari vodila najviše velika ljubav prema sportu na prvom mjestu. Poslije toga on je želio to pokazati drugima, tako da je radio za druge, pokazivao kako napredovati kroz sport, ali i prvenstveno i voditi druge ljude da se nađu sami sebe u sportu, da li kroz zdravlje, da li kroz nekakav uspjeh. Da, slažem se s tobom, ja sam ga isto tako gledao. Dobro, ja znam da je on bio prvo jedan jako, jako kvalitetan igrač. I isto tako, on je bio prvi trener reprezentacije Jugoslavije u ono vrijeme, a naravno i osnivač u ovoj novoj Hrvatskoj, osnivač Športskog saveza Hrvatske. Pa dobro, kako si ti, gledajući ga još kao mali, ja znam da on puno izbivao, da je jako puno radio. Naravno, on je bio zaposlen u Ognjen Prica, u Ognjen Prica, on je grafičar. Grafičar. On je grafičar. I dobro, koliko vremena ste vas dvoje provodili zajedno? Pa iskreno, mi to sve nismo gledali prvenstveno kao nekakvu obavezu. Mi smo to gledali kao način života. Od malena u stvari, tako sam i naučio samim time znakovni jezik, me vodio svuda. Znači, mi smo skupa išli, da li u Osijek ili bilo gdje, i pokazivao mi šta on u stvari radi. Tako da u stvari teško je reći, ali čak sam ja na neki način i puno dobio kroz njegov sport. Znači, možda da se bavio nečim drugim, da je radio samo kao grafičar, možda ne bi toliko puno vremena zajedno bili, ko zna, to je sada teško reći. Ali prvenstveno ga gledam kao sportaša, pa kažem čak dan danas i sam se puno bavim sportom, kao i moja djeca isto. To je sigurno veliki utjecaj, ne samo njega kao sportaša, nego kao i nekoga ko to organizira i vodi, sigurno. Naravno. Da, njega je uvijek bilo lijepo gledati kako radi. On je bio čovjek koji je imao jako, jako puno energije. A između ostalog, on je bio jedan od osnivača službe tumača. Tvoj tata, ja, još gluhih, mi smo se borili puno, puno godina kako bi osnovali tu službu i tvoj tata je bio prvi predsjednik
službe tumača. Na to sam sam jako ponosan na to, zato što smo mi pokazali da gluhi čovjek može voditi tako nešto. Danas to, nažalost, nije slučaj, danas čujući vode. Ali nije važno. Tvoj tata je bio isto tako i borac i on je želio osnovati udrugu u Velikoj Gorici s obzirom da tamo živio. I uspio je. Ti si isto radio u toj udruzi. Točno. Sami ste rekli, on je bio strašno ponosan na samu ideju da gluhi ljudi samostalno mogu voditi savez, bilo udrugu. Strašno ponosan. On je to kroz udrugu Velika Gorica htio i pokazati. Prepuštajući vodstvo drugim ljudima, je točno, on je bio jedan od osnivača, ali isto tako, on nije bio prvi predsjednik. On je uvijek prepuštao vodstvo drugim gluhim ljudima da se sami dokažu, da pokažu drugima, posebno čujućim ljudima, da mogu samostalno voditi takvu jednu lijepu, veliku priču, sigurno. Da, jednu, u stvari, koja je kasnije to bila, koja je bila jedna velika organizacija, ja mislim da je to bila prva udruga van saveza, nisam siguran, ali mislim da je bila, ako ne prva, onda među prvima. Da, isto ne mogu potvrditi, ali... Da. Dobro, uz sve to skupa, uz vođenje gluhih, šport, tvoj tata je bio i inovator. Radio je mnogo lijepih stvari. Jedna od njegovih stvari je utor meter. A šta je utor meter, možemo pogledati na našem stolu. Pa ja bih volio da ti ispričaš nešto o tome. Što je to u stvari? Pa u stvari, kao što ste sami rekli, dugo godina otac je radio kao grafičar u Ognjen Prici, Štamparskom zavodu. I tamo se dosta radilo, s obzirom da je on bio slovoslagar, on je dosta radio sa utorima. Kako on radio sa utorima, uspio je samostalno, znači način kako spojiti letvice bez potrebe za ljepilom, čavlićima ili bilo kojim drugim sistemom slaganja. Na taj način uvidio sam da bi, osim što se dvije letvice mogu spojiti bez pomoći drugih čavlića ili ljepila, možda mogu napraviti veće stvari, poput ovoga, stola, stolica, sistema za slaganje. Da, kad sam sada razmislim, on je puno stvari radio paralelno, osim što je igrao nogomet sa mnom vani dok sam bio mali, isto tako je puno razmišljao o stvorima, o idejnim rješenjima, kako neke stvari, ne samo u tormeter, ali u tormeter je jedan od velikih stvari koje je uspio samostalno izumiti, točno. Utormeter je velika priča, sigurno. Sigurno, na stolu možete vidjeti jedan dio stvari koje on napravio. Jedan dio stvari, tu ima jako puno. Neke stvari su čak i patentirane u Hrvatskom savezu za inovacije. Primjer, stol, male stolice, slike. Čak je i 2005. godine pozvan u Ameriku, u Washington, da pokaže, izlaže šta je on uspio izumiti u Hrvatskoj. Ali kažem, prvenstvo mjesto, on je bio strašno ponosan što je gluh. Što je želio svima pokazati da gluhi članovi osobe mogu napraviti velike stvari. On je uvijek volio pričati o drugim gluhim osobama koje su bile jako uspješne, koje bi su završile škole, koje su završile fakultete, koji su bili samostalni treneri ili čak igrači. Prvo mjesto gluhe osobe i pokazivanje drugima. Utormeterom je htio pokazati da gluhi, osim što dobro se bave sportom, puno i razmišljaju.
na taj način promovirao ne samo ljude koji rade u Tormete, nego i slikare i sve druge. Veliki ponos njega. Da, stvarno, to je nešto na što ti može biti ponosan. Znam da isto tako gluhi, zajednica gluhih može biti ponosni na jednog ovakvog člana. Tormete, u čemu je tajna? Tajna je da se ništa od ovoga, kad ovako gledamo, ne može rastaviti. Ništa se ne može rastaviti osim ako se ne počne, kako je tvoj tata stalno govorio, tu postoji jedan ključ. Znači, bez obzira o čemu se radi, uvijek je jedna letnica ključ. Ja znam da je tvoj tata nudio nagradu da ko uspije rastaviti i ponovo sastaviti, da će mu dati što god hoće. Niko nije uspio. Ali ovo, interesantno ovo da su ga spali u Ameriku, tata putovao u Ameriku. Je, točno, putovao je 2005. godine na izložbu sa Tormetom. Da, meni je žao što nije uspio, što nije stigao, što nije uspio patentirati ovo da to bude na jednoj svjetskoj razini. Bože moj, možda ti to napraviš na kraju krajeva. Veliko pitanje. Možda, nikad ne znaš. No dobro, idemo se vratiti radu sa gluhim ljudima i ovoj, toj njegovoj nesebičnom davanju. Ja znam da je on bio u svojim uvjerenjima jako, jako tvrd. I znam da je on uvijek dokazivao svoje pravo i da je uvijek ono što je smislio, da je to pokušavao napraviti do kraja. Isto tako znam da ga mnogi nisu shvaćali, kao da je on bio ispred vremena. Kako si to ti doživljavao? Vjerojatno je koji puta došao doma žalostan, primijetio je da ga neki ljudi ne shvaćaju, no međutim on je i dalje bio borac. Točno, veliki borac je bio, nažalost, kako i drugi ljudi, tako i ja, sam ga nekada teško shvaćao. Možda jednostavno zato što sam bio prema. Možda. Bio je dosta osjetljiv i jako je želio da ga drugi razumiju. Često je govorio da to što radi, pogotovo neke stvari, radi zbog drugih, ali često drugi to ne razumiju i s njim se ne slažu, bez obzira kakve on argumente ima. Nekada je to bilo teško. On je uvijek pokušao to sakriti, uvijek biti nasmijan i vesel. To je točno. Kažem, očima malog djeteta, možda manjeg, je to nekada teško razumjeti. Ali često sam to i nisam vidio, jer on bi uvijek pokušavao, kada dođe doma, na prvom mjestu biti otac, bez obzira. Ali da, priznajem, kada bi s njim išao, putovao ponekada, bilo je situacija gdje su ga ljudi odbijali čak i bez posebnih argumenta. Zašto? I nikada nije dobio pravu šansu objasniti zašto su neke stvari možda i najbolje za gluhe. Da, to je problem, to je veliki problem u našem društvu. Naravno, jedan čovjek ovako kada iskoči, onda to ljudi rade iz straha. U stvari, ljudi koji nisu u mogućnosti slijediti takvog čovjeka. Naravno. Reci mi, tvoj tata je rođen u Zagorju. U Zagorju, točno. Jedno malo mjesto blizu Kumrovca. Kumrovec blizu. Kako se zove? Donji Škrnik. Dobro. 37. godine. Da li je tata tebi pričao kada je on išao u školu, kako je to bilo?
Pa ja znam da on jako puno vremena bio u domu. On je jako rano morao otići, naravno zbog toga što je bio u domu. Taj ambijent, to mjesto, kao i za mnoge stvari, nije imalo razumijevanja za gluhe ljude, naravno. Da bi se školovao, napredovao, morao je otići. Jako puno vremena je bio u domu. Uglavnom to znam. Što se tiče njegovih roditelja, braća i sestara, svi su imali veliko razumijevanje za njega, ali mu nisu mogli pružiti ništa posebno, s obzirom da on nema braće i sestre koji su gluhi. Svi čuju i bilo je teško, teško sa njima živjeti. Naravno, tvoj otac je oglušio kasnije. Kasnije, petoj godini je oglušio. Da, petoj godini je oglušio. Naravno, došao je u Zagreb, bio je u domu Slava Raška u školi, završio osnovnu školu i onda kasnije srednju školu, isto u Slavi Rašte. Isto u Slavi Rašte, isto završio, da. No, on se, kada je završio, počeo je raditi odmah u Olimprici ili je prije radio u Vjesniku? Dobro, to ne znam. Da, to ne znam, to mislim da nije odmah. Olimprica nije. Ja se sjećam ko mali da me vodi. Dio sam, dobro, nisam siguran. No, međutim, ja znam da je on u Olimprici, na tom radnom mjestu, on je bio izuzetno, izuzetno cijenjen i uvijek cijenjen radnik. Točno. Ljudi su ga voljeli. Ja znam da su ga ljudi voljeli i da je uvijek bilo ugodno u njegovom društvu. Ja sam isto jako, jako uživao u njegovom društvu. Tvoj tata i moj tata bili su veliki prijatelji. Puno su se družili zajedno i ja sada kada gledam u tim susretima je uvijek bilo jako puno ljubavi i pravo prijateljstva. Ja sam uvijek uživao u tome. Ti si jako, jako sličan s tvojom ocu. I to je meni drago. Kako se ti osjećaš sada? Ti imaš svoju djecu. Da li je u tvom životu ideja vodilja i ono što je tvoj tata napravio, da li je to tebi, kako da kažem, poriv u životu? Na prvom mjestu, i sami ste rekli danas, na prvom mjestu razmišljam kao otac. I na prvom mjestu su moja djeca. Ono što se meni sviđa i što ja želim prenijeti na djecu, i što možda će zbog toga biti malo teže u životu, je ona originalnost koju on imao. Ja bi ipak htio da djeca imaju nekakav svoj stav i da ipak imaju nešto posebno u sebi kao što je imao on. Bez obzira što je danas možda najlakše biti isti kao drugi i na koji način se ne isticati, bolje li je, ipak je bolje imati nešto svoje posebno. Ono što isto želim nadodati, da je zanimljivo da je recimo otac, s obzirom da sam ja često s njim skupa išao, da li u Savez gluhih, da li u Sportski savez gluhih, da li u neke druženja sa čujućim ljudima, zanimljivo je da su njega puno više cijenili ljudi koji su čuli. To je veliko zanimljivo. Sa gluhim ljudima imao je dobar odnos, a i sami gluhi ljudi znaju bolje nego ja kakav je odnos imao s njima, ali zanimljivo je da su ga čuči puno više cijenili. Uvijek je bio pozvan bilo gdje, da li na sastanke, da li na druženja, jako su ga gledali. On je, teško je reći, ali on je bio jednako puno na druženjima sa čućima koliko i sa gluhima, to je zanimljivo. Danas kada o tome razmišljam, kada se vraćam sliku od prije, jako mali sam s njim išao jako puno sa čućima, to je jako zanimljivo. Da, to je meni normalno, iz jednostavnog razloga što na kraju krajeva čujući ljudi su se njemu divili. Kao prvo, tvoj otac je jako dobro govorio, to je prvo. Drugo, on je bio zabavan i
čujući ljudi su u stvari ono što je on radio, ono što su, kad su vidjeli što on to sve skupno radi, naravno da su imali jedno, mogu, slobodno mogu reći jedno, malo straho poštovanje prema njemu. Za gluhe ljude, on je bio gluhi čovjek koji je imao sebe kao osobu koja je jaka. Naravno, i njima to nije predstavljalo nešto veliko, zato što ti ja znamo da gluhi u stvari mogu puno, da su gluhi sposobni ljudi. Da nije problem završiti školu, da nije problem završiti fakultet, da nije problem napraviti velike stvari. On je bio isto tako jedan lijepi primjer. Zato i mislim, pa na kraju krajeva, ja sam, kad sam išao s njim, kada se osnivala udruga u Velikoj Gorici, u ono vrijeme je, mislim, gradonačelnik bio gospodin Šuker. On se nalazio s njim, razgovarao s njim na jednom ravnopravnom nivou. Gospodin Šuker je jako, jako cijenio Krovalca. I stvarno sve što je tata tražio, to je i dobio. Prema tome, to je jedna kvaliteta. Sigurno. Ja isto želim pohvaliti gluhe ljude koji su postali dokazali ono što oni uvijek govorili. Posebno želim, s obzirom da živim s njom, ne u istom stanu, ali često se vidimo, je primjer moja majka. Kada je bila s ocem, onda je ona puno stvari prepuštala njemu, da ono vodi, organizira, brine. A danas ona pokazuje odlično svojim primjerom kako samostalno se snalazi u životu bez potrebe za mojom pomoći. I to je jako zanimljivo. Ljudi se boje sami probati nešto napraviti i često se oslanjaju na druge, a najviše, najčuviše njim previše, vjeruju. Kažem, ima puno primjera ovakve gluhe osobe, mogu samostalno voditi, brinuti, organizirati, školovati se i voditi brinuti. Da, snadim se. Dragi Martine, stvarno puno ti hvala na ovome. Hvala ti što si pomogao da osvježimo sliku tvoga oca. Meni će biti jako, jako drago ako se drugi put budemo sreli u nekim drugim okolnostima i da možemo pokazati još više. Za sada puno, puno ti hvala i eto, želim, a vidim da već jesi, da budeš uspješan kao tvoj otac. Hvala vam i još jednom hvala što prikazujete nešto o mom. Hvala još jedan za tebi. Dragi gledatelji, završili smo još jednu emisiju o nama za vas. Reprizu ove emisije možete gledati u ponedjeljak 4 sata poslije podne, a mi se vidimo za 14 dana. Vi i dalje ostanete za naš program Z1 televizije. Doviđenja.